Ja sam Željko Iličić, nalazite se na imanju OPG Biomara, koje je osnovano 2008. godine. Kako smo krenuli u ovu avanturu, ja bih je nazvao, je bila prije svega neka želja za neovisnošću, da radimo nešto svoje, da budemo neovisni o poslovima, o budućnosti i što nam naši poslovi donose. Suprug i ja smo radili oba dvoje u menadžmentu u korporacijama, supruga u marketingu, ja sam radio u jednom prodajnom centru. I nekako stjecajem slučajnih okolnosti, iako tome nismo uopće nikad razmišljali, djeca smo ljudi koji su, roditelja koji su živjeli na selu, pobjegli sa sela u grad i nismo o tome razmišljali, ali evo, slučajno smo naišli na poljoprivredu, na nagovor jednog prijatelja da se bavimo uzgojem badema, pa me to jako onako zagolicalo. I onda smo počeli malo čitati o tome kako je stanje poljoprivrede u Hrvatskoj. U samom svom dućanu gdje sam bio radio, kad sam vidio da u biti velika većina proizvoda uopće ne dolazi iz Hrvatske, dolazi iz Argentine, Čilea, sa svih strana svijeta, a najmanje iz Hrvatske. Vidio sam tu neku priliku, a je usput nekakva prilika da radimo nešto, recimo, društveno korisno, da stvaramo nove vrijednosti. To je bilo u biti cijela naša nit vodilja, da budemo produktivni. Tako da smo se krenuli onda nakon razgovora sa suprugom, odlučili smo idemo u tom smjeru, tražili smo zemljište, dobri godinu, 2 dana i onda smo opet slučajno naleteli na ovo zemljište. Kad smo vidjeli, odmah smo se zaljubili i rekli to je to. 2008. smo posadili, pošto smo naravno bili korporativni ljudi, odmah smo dream big, pa smo odmah krenuli u sadnju 2 hektara kupina, jer nećemo raditi ništa na malo. Posadili smo 5000 sadnica kupina. I onda je krenuo show, naravno. Nismo imali nikakvog znanja, ni iskustva prije, pa smo učili u hodu. Tako da smo tu početnu priču, kad smo krenuli skupinama, slučajno je krenulo skupinama, na kraju smo završili u povrću. Nakon što smo par godina uzgajali kupine i bavili se mišlju da čak posadimo još više kupina, u međuvremenu smo počeli saditi povrće, naravno imali smo dosta prostora, počeli smo saditi povrće za naše potrebe, a onda su naši prijatelji to probali, pa su bili oduševljeni, pa su rekli dajte posadite za nas, pa smo posadili za njih, pa mogli bi nešto usput prodati povrća, pa smo počeli saditi više povrća, onda smo shvatili u biti da je strahovito velika potražnja za povrćem. I tako da smo nakon jedno 3-4 godine počeli lagano kupine vaditi van, da bi nakon, znači od 2008. smo ih posadili, mislim da već 15. 16. više 16. 17. kupina više nije bilo, sve površine smo prenamijenili u proizvodnju povrća. Kad smo krenuli u ovu priču, i suprug i ja odmah smo instantno rekli nema šanse da bude ikakva proizvodnja nego ekološka. Prije mi smo se upoznali vani u inozemstvu, isto slučajno, na kraju završili u braku, tako da smo već tada i tamo početkom 90-ih smo isto kupovali, jer smo živjeli vani, organsko povrće. Tako da smo, čitali smo dosta o tome, vidjeli smo da u biti koliko je važno zdravo se hraniti. I zbog naše djece koja su tada bila jako mala, rekli smo ništa drugo ne dolazi u obzir nego ekološka proizvodnja. Tako da kad smo krenuli ekološki uzgoj kupina, naravno i povrće je završilo u eko uzgoju. Sada trenutno proizvodimo na nekih skoro 6 hektara povrća, sadimo nekih 10.000 sadnica jagoda. U međuvremenu smo počeli saditi isto dosta voćaka. Prije 4-5 godina smo posadili jedno 60 stabala trešnja. Prošle godine smo posadili novi nasad jabuka i krušaka. Ovu jesen planiramo saditi isto jedan manji nasad marelica. Supruga mu isto također u međuvremenu dala otkaz i prije par godina se pridružila meni. Ona se bavi s ljekovitim biljem. To je njena strast i njeno veliko zanimanje. Tu se jako školuje, čita, uči, pohađa razne škole, tečajeve, tako da tu već imamo lijepi nasad raznolikog ljekovitog bilja, začinskog bilja i tako da sad u biti cijela obitelj, u međuvremenu se i kćer pridružila nama,
Ona je nekad poslije srednje škole radila par godina s nama na imanju, završila je poslije fakultet, zaposlila se i nakon što je osjetila rad na zemlji, nije se mogla pomiriti sa uredskim radom i dala otkaz i sad i kćer ovoga je starija sa nama. Zašto voće, zašto ljekovito bilje, zašto ovo? Zato što smo shvatili da je jako važno, ako se s nečim bavite, jako je važna bioraznolikost. Nije poanta da sad uzgajate 6 hektara jedne kulture, bilo ona čak i ekološka, to nije dobro. Tako da u cijelom ovim godinama što sam tu, ipak učite, vidite taj suživot biljaka, korisnih kukaca, ptica i pokušavamo stvoriti recimo prirodu u jednom malom okruženju. Osim toga, pošto smo naravno, dosta smo, neću reći živahni, pokušavamo se ne pomiriti sa status quo i sad recimo nešto proizvodite i sad je to i sad je kraj priče. Ne, pokušavamo cijelo vrijeme našu proizvodnju unaprijediti sa novim stvarima, novim kulturama, tako da isto unazad par godina nam se u biti pojavila potreba za proizvodnjom sjemena. Jer vidimo danas koliko je sjeme postalo važno za poljoprivredu, za nekog poljoprivrednika, za uzgajivača. Činjenica da ima pristup ekološkom sjemenu, lokalnom sjemenu je jako bitna. U svim ovim godinama što radimo, mislim, kupovali smo sjeme ekološko, kad nismo mogli kupiti ekološko, kupovali smo konvencionalno. I kad vidite da to sjeme dolazi, ne znam, sa različitih kontinenata, pitate se kako to sjeme može uopće preživjeti u našim uvjetima. Radeći s povrćem i proizvodeći dio bar sjemena onoga što proizvodimo, smo primijetili koliko je povrće uzgojeno sa našim sjemenom u puno boljoj kondiciji i puno bolje se prilagođava i vremenskim uvjetima i tlu i svemu i puno bolje uspijeva nego neko sjeme, čak bez obzira kak je jedna kolegica koja mi je čak prodavala sjeme rekla, čuj, džaba tebi kupiti Ferrari od sjemena ako ćeš ga voziti po makadamu, ako ćeš ga posijati na siromašna i kilava tla koja su kod nas u dosta čestim slučajevima. Tako da se sad dosta fokusiramo na sjeme. To nije nimalo lagan posao i dosta je zahtjevan. To je biti posao sam za sebe. Ne možemo proizvesti sve sjeme koje sadimo. Sadimo dosta kultura, preko 50 kultura, pošto ono što proizvodimo dostavljamo. Sve što proizvodimo dostavljamo putem dostave krajnjim kupcima. Ne radimo ni s dućanima, ni s velikim lancima. To je bio naš izbor. Ne? Tako da tu je još dosta izazova pred nama. Za sada smo proizvodili sjeme samo za vlastite potrebe. Zbog zakonodavstva. U ekološkoj proizvodnji je dozvoljeno koristiti vlastito sjeme, međutim da bi prodavali s nekom drugom, to do nedavno nije bilo gotovo ni moguće. Tako da smo sad ušli isto u registar proizvođača ekološkog sjemena i cilj nam je da proizvodimo sjeme i za druge proizvođače. Kao što sam rekao, ne možete sad krenuti sa hrpom toga, vidite korak po korak. Tu nam je jako pomogla ova mjera koju smo bili prijavljeni preko Saveza udruga ekoloških proizvođača, koja je bila dobar poticaj da se počnete baviti s time. Ne? Tako da smo krenuli prvo sa rajčicom, kasnije smo to proširili na sjeme lubenice, patliđana, cikle, salate, feferoni. Za sada to, a plan je i dalje na druge kulture se širiti. Kao što sam napomenuo, kad smo krenuli sa proizvodnjom, rekli smo da ćemo se baviti isključivo s ekološkom poljoprivredom. Pošto nismo puno znali, naravno prvo stvar što prvo stavite u ruke je nekakva literatura. Pa smo čitali dosta o ekološkom uzgoju i onda smo naletili na jednu knjigu od gospodina Znavora o ekološkoj poljoprivredi. Tamo smo naišli na par stranica o biodinamičkoj poljoprivredi. To nas je onak oduševilo. To nam je zvučalo nešto kao s čim bi se htjeli baviti. Naravno, htjeli smo istraživati dalje kom se s time bavi, to je već bilo 2007. Nije bilo puno proizvođača koji se s time bavi. Pokušavali smo nešto, nismo vidjeli neke rezultate, ali smo stjecajem okolnosti se upoznali sa gospodinom Aleksom Podolinskim. To je bio Australac koji je prije par godina, nažalost, preminuo u svojoj 94. godini. Mi tad nismo znali da on obilazi svake godine tijekom ljeta
putuje po Europi i uglavnom drži predavanja i pomaže svima koji se žele baviti sa biodinamičkom poljoprivredom. I u biti taj trenutak kad smo njega poznali nam je okrenuo svijet. On nas je upoznao sa drugim poljoprivrednicima van Hrvatske koji se bave s time, uputio nas je na nekakva imanja na kojima smo išli volontirati, učiti i to znanje primjenjivati kod nas. Biodinamička poljoprivreda, nažalost, u Hrvatskoj još nije toliko prepoznata. To je više vezano za ove zemlje tipa Njemačka, Austrija i tako dalje. Slovenija je dosta uznapredovala po pitanju biodinamičke poljoprivrede. Kod nas ljudi znaju za biodinamičku poljoprivredu, vole. Ima njih koji stvarno isključivo traže biodinamičke proizvode, ali to je vrlo mali broj. Biodinamikom se i dalje bavimo, koristimo biodinamičke pripravke, pokušavamo raditi u skladu s biodinamičkim principima. Međutim, smo se za sada odlučili da ne idemo u certifikaciju. Proces certifikacije je dosta zahtjevan, nije problem u zahtjevnosti, nego isto u cijeni, u skupoći, što bi onda morali dodatno dizati cijene proizvoda. A biodinamikom se bavimo isključivo zbog vlastitih uvjerenja. Ne da bi uvjerili kupce u to i da je to jako dobro, nego zato što smo primijetili da u biodinamičkom uzgoju da definitivno ima jako puno utjecaja na okuse, na kvalitetu proizvoda, znači na rok trajanja. Ti proizvodi, zna se dogoditi da nešto uberemo, stavimo u frižider, nakon 2 mjeseca izvadimo, bude svježe, izgleda kao da je jučer ubrano. Ne naravno sa svim, ali u dosta slučajeva ima takvih situacija. Biodinamička poljoprivreda prije svega je jedan holistički pristup, znači ne gledate samo na jednu stvar, gledate na cijeli imanje kao organizam. Začetnik biodinamičke poljoprivrede, iako te prakse su poznate i prije njega, je Rudolf Steiner, koji je još 1924. održao tečaj na temu biodinamike na zahtjev poljoprivrednika koji su već tada primijetili da povrće više nema isti taj okus i nije bilo jasno zašto. I onda je došlo do tog poznatog poljoprivrednog tečaja gdje je Steiner razvio niz naputaka kako bi se trebalo u kom smjeru razvijeti biodinamička poljoprivreda, a dosta bitan stvar u cijeloj priči su biodinamički pripravci. Pripravak 500, gnoj iz roga koji se zakapa u rogove preko zime, skuplja kozmičke impulse, transformira se u supstancu koja je puna mikroorganizama, znači ne dolazi do kompostiranja pošto se događa u hladnim uvjetima, do mikroorganizama. Pripravak 501 s kojim smo mi dosta radili, kremen iz roga, taj recimo pripravak smo dosta često koristili, pogotovo na onim kulturama gdje jako želimo naglasiti okuse, pogotovo plodovitom povrću. Radi se u skladu sa kozmičkim ritmima, sa mjesečevim mjenama. Iako pratimo kad nešto sijemo, u kojem trenutku ne sijemo i ne radimo ništa, kada su nepovoljni dani, kada su sunce i mjesec i zemlja u bilo kakvoj, znači kada se njihove putanje križaju, kada se dokazalo da u biti ti dani su jako nepovoljni. I to smo na vlastitoj koži iskusili kada smo u te dane sadili da smo imali jako loše rezultate. Savjet ljudima koji se bave ekološkom poljoprivredom, žele baviti. Zadnjih godina smo dosta svjedoci raznih zakona i kako Hrvatska mora zadovoljiti određene uvjete, mora određeni postotak površina biti u ekološkoj poljoprivredi. Ako mislite to radi zbog poticaja, nemojte to raditi. Ako se mislite baviti ekološkom poljoprivredom, morate uložiti dušu, srce i tijelo u to i stvarno vjerovati u tome. I na krajnjoj, najbitnija stvar, misliti za dobrobit kupaca. Steiner je rekao, to mi je ostalo jako u sjećanju, u biti kad je rekao da je velika odgovornost na poljoprivrednicima, jer u njihovim rukama je zdravlje njihovih kupaca. I to je naš moto. Želimo da naši kupci se zdravo hrane, da budu zdravi, i to je to. Izazova ima jako puno. Zadnjih godina svjedočimo isto velikim izazovima sa vremenom. Jednostavno treba biti uporan, tvrdoglav i vjerovati u to što radite.